Evo nas u Kršnjavoga ulici. Pogledajte ovo, asfaltirano, ali kako? Paralelno parkiralište zajedno sa cestom. Ovdje nikad nije bilo tako, znači ovdje je uvijek bilo okomito kao na drugoj strani. Evo nas na drugoj strani Kršnjavoga. Ovdje imamo onako kako je bilo godinama u gradu Zagrebu, kocke i aute parkirane tako da na jedno mjesto mogu stati dva auta. Zašto? Na drugoj renoviranoj strani koju sad gledate preko je asfalt, a nisu kocke kao što je s desetljećima na ovoj strani i na onoj strani. I zašto su auti jedno mjesto zauzimaju, a zapravo su mogli i uvijek su zauzimali dva mjesta. Znači, smanjili su na ovoj desnoj strani, tamo desno, smanjili su broj parkirališta za pola. I tako se ukidaju parkirališta u gradu Zagrebu bespotrebno. Do kada ćemo trpjeti ovakav nered u gradu Zagrebu? Ali ono što je najinteresantnije u cijeloj ovoj priči, možemo, kaže, mi smo za eko. I staviš beton da uopće ne prolazi voda. A desetljećima smo imali kocke kraj kojih je prolazila voda prema stablima. Pa koja je to logika? Kocke. Znači mi sad imamo ulicu gdje na jednoj strani imamo asfalt, a na drugoj strani imamo kocke. Pa gdje je tu neka uređenost? Gdje su tu gradski propisi? Gdje je tu poštovanje osnovnih elementarnih urbanističkih pravila u jednom gradu?